Ja mislim da svako normalan može izvući samo jedan zaključak. Njegovi podaci su laži. Njegova istupanja u javnosti su zlonamjerne konstrukcije. Sračunate na nečiju eliminaciju iz političkog života. Rekao je na onoj svojoj tiskovnoj konferenciji da će se on ako treba povući iz javnog života. Ne treba. Ne tražim to, on se treba povući iz političkog života. A što se tiče javnog života, Nikola Grmoja može slobodno sudjelovati u radu različitih humanitarnih udruga, može slobodno sudjelovati u duhovnim obnovama i objašnjavati mladim ljudima kako nije u redu koristiti laži i koristiti ovakve vrste konstrukcija protiv ljudi sa uskim političkim ciljem da im se našteti, da im se dovede u pitanje njihovo integritet, čast i poštenje lažima. Mislim da bi to bio jedan angažman koji bi sada, nakon odlaska iz politike, mogao preuzeti Nikola Grmoja. Je li dakle on politički mrtav ili nije? On je politički mrtav. To je žalostan kraj jedne karijere, ali znate kako se kaže, vrč ide na vodu dok se ne radi.